Davorko Vidović. Evo, dozvolite da se osvrnem ukratko na ovaj dio rasprava koje su do sada vođene u ime klubova. Prvo da se zahvalim kolegicama i kolegama koji daju podršku ovom zakonu, prepoznajući njegov zapravo smisao i namjeru da riješi jedan od krupnih, gorućih problema kojima se susreću naši umirovljenici. Drago mi je, iako me ne bi smetalo da je bilo i u tom smislu kakvih poboljšanja i prijedloga, što zapravo nije u raspravama ukazano na postojanje nekakvog ozbiljnijeg felera ili greške u modelu i u samome prijedlogu zakona. Ono na što je upozorio uvaženi kolega predstavnik stranke umirovljenika, što može izgledati kao greška, moram reći, nije greška, nego je svjesna namjera. Njegov dobar izračun, kolegin dobar izračun, koji pokazuje da će oni sa najnižim mirovinama, dakle oni sa 500 kuna mirovine, dobiti nešto više, kada se to postotno gleda, nego oni s najvišim mirovinama, je točan. Taj izračun je točan i korektan. Ali to je namjerno napravljeno. To nije stvaranje nove nepravde. To je svjesna nakana da se solidarno pomogne i na ovaj način onoj skupini naših sugrađana koji imaju najniža primanja. Tim našim sugrađanima se mora pomoći ne samo kroz ovaj zakon, ako se ne pomogne kroz njega, kroz sustav socijalne skrbi. Dakle, nije to velika razlika. Zašto će ti s najnižima dobiti više? Pa dobit će zato što već imaju onaj dodatak koji ide na najnižu mirovinu, pa se na njega zapravo na njega ide novi dodatak i zato to ispada više nego što bi bilo kada bi se striktno poštivala formula koja bi vrijedila sve jednako. Jedino oni bolje prolaze. Drugo, čudi me što kolega spominje ovdje nešto što nije dokažljivo. U raspravi primjerice da je to stručna služba negdje 2000 i neke godine, 2000 kad smo radili prijedlog povrata duga, izračunala da bi trebalo 37% povećati mirovine, pa da je to kao neko skinuo na 20%, to naprosto nije točno. Ja vam moram reći, jer sam osobno sudjelovao u tome, da sam kao ministar, mislim, stupio na dužnost 29. siječnja 2000. a već 3. veljače prvi zapravo koji su došli su bili umirovljenici, predstavnici umirovljeničkih udruga, i da smo obećali pronaći rješenje za povrat duga u toj godini, u prvoj polovici te godine. I to se doista i dogodilo. E sad, da li je to rješenje bilo dobro? Nije li ono moglo biti bolje? Možda smo sasvim sigurno mogli pronaći neko rješenje koje bi zadovoljilo neku skupinu više nego neku drugu. Ja sam mogu reći koji su manjkovi toga rješenja. Primjerice, činjenica da smo vraćali dug kao povećanu mirovinu sasvim sigurno nije poštena prema ljudima koji su umrli, koji nisu stigli dobiti tu mirovinu. Prema njima nije pravedno. Toga smo mi svjesni bili odmah. Ali znate, kada se izračunavalo kako najbolje, kako najmanje grešaka napraviti, opredijelili smo se za taj model. Mirovine odmah i sada. Primjedbe koje su se također čule o tome da tobože nije nigdje rečeno da ova Vlada neće, odnosno da ne može ispraviti, jer bi to bilo vraćanje, već demantirano. Kolege su pokazale, to je doista rečeno neki dan na sjednici odbora. To je javno više puta ponovljeno. Ja bih volio da se Vlada korigira u tom smislu, pa da kaže da, moguće izjednačiti stare nove umirovljenike. Ako se to učini, nemamo ništa protiv. Ako se dade i neki bolji prijedlog od ovoga, opet nemamo ništa protiv. Ovdje su također spominjane povijesne nepravde. Postoji nešto što je neupitno. Svaka promjena u bilo kojem sustavu, unutar sustava socijalne politike, svaka promjena barem
djelomično nekoga više favorizira, a nekoga manje. U mirovinskom sustavu, nažalost, česte promjene formula, zakonskih prijedloga, dodataka itd. su uvelike narušili konzistentnost sustava. Zato je bilo toliko važno u ovom zakonu ne dirati sustav. Ne dirati sustav, ostaviti ga da se ne desi, to je jedan od rijetkih, da tako kažem, zakonskih projekata koji ima slijed u tri vlade. Započela je ona Matešina vlada 90. godina, nastavilo se u Račanovoj vladi i sada se taj isti model funkcionira i sada. To je dobro, to nije loše. To znači da ne idu stvari uvijek abovo, ne idu ex nihilo, ne idu kao da svijet počne sa nama. Uvažavajmo realnost. Primjedba koju je kolegica Lalić spomenula je suštinski točna i prijedlog da se pokuša vidjeti kako obeštetiti od 99. na ovamo te umirovljenike. Ona je suštinski točna. Ti će ljudi, upravo zbog toga što su imali manja primanja i sve manja i manja, su doista u lošijem položaju od onih koji će, ako se ovaj zakon usvoji sutra, ići u mirovinu i od onih koji su išli prije njih. No formalno pravno nema duga prema njima. Formalno pravno nema duga, ne bi se moglo govoriti o dugu. On jest suštinski, on jest sadržajan, jer su ti ljudi manje dobili, ali u pravnom smislu to ne bi mogao biti dug. Trebalo bi vidjeti kako ih obeštetiti na neki drugi način i kroz neke druge forme. I još jedno pitanje koje mi se čini da se uz ovaj zakon nepravedno pokušava staviti. Riječ je o tome da se ne mogu svi problemi, sve nepravde riješiti ovim zakonom. Nama na raspolaganju stoji još čitav niz projekata kojima možemo ispravljati pojedine nepravde. Pozdrav svim učenicima klasične gimnazije, ako sam dobro shvatio, koji su pratili dio naše sjednice. Primjerice, Zakon o socijalnoj mirovini. Zakon o socijalnoj mirovini, i to je na neki način i odgovor dodatni kolegama iz Hrvatske stranke umirovljenika, bi trebao omogućiti da mirovinu u ovoj zemlji dobiju svi stariji ljudi od 66 godina, naprosto zato što oni nemaju radnu sposobnost. 120 tisuća ljudi je u Hrvatskoj koji nemaju radnu sposobnost, a 58 tisuća prema našim izračunima je onih koji nemaju niti bilo kakvu imovinu da od nje žive. Oni nisu stekli pravo na mirovinu, nemaju dakle uvjete, ali im se može dati određeno primanje, određena naknada koja je socijalna kategorija. Ona nema ishodište u mirovinskom sustavu i pravu, ali ima u pravu uspostavljenom Ustavom ove zemlje da moramo biti solidarni s onima koji nemaju.